Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji u još jednom impulsu razvoja. Teško bi bilo u ovoj najavi i pobrojati sve projekte koji su od 2014. do danas napravljeni na području naše županije, a da su financirani europskim sredstvima. Veliku ulogu u svemu tomu igra javna ustanova Županijska razvojna agencija Osječko-baranjske županije, koje danas idemo u goste saznati što to sve oni rade i kakva je bila ova 2022. godina po tom pitanju. I za sam početak ove priče vezane uz javnu ustanovu Županijsku razvojnu agenciju Osječko-baranjske županije razgovaramo sa njezinim ravnateljem Denisom Ćosićem. Denise, 2022. evo već je iza nas, vrijeme leti. Kada je u pitanju Županijska razvojna agencija, kakvom biste ocijenili ovu godinu iza nas? Moram reći prvu ulogu Županijske razvojne agencije, znači mi smo regionalni koordinator, nekakva veza između Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije na nacionalnoj razini koje je koordinacijsko tijelo za Republiku Hrvatsku, a taj posao u malom, recimo za našu županiju, za našu regiju, za jedinice lokalne samouprave i javnopravna tijela sa naše županije obavljamo mi. Kako je bila burna godina za Republiku Hrvatsku i Ministarstvo regionalnog razvoja, tako je bila i za nas zapravo. Možemo reći da smo jedna od prvih europskih zemalja koje je Europska komisija usvojila sve programe. Sad kad govorimo što znači to programe, znači program konkurentnosti i kohezija koji je usvojen krajem godine, učinkoviti ljudski potencijali, integrirani teritorijalni program i programi Interega Hrvatska-Mađarska, Hrvatska-Srbija, odnosno Hrvatska-Srbija, Hrvatska-Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Znači bilo je niz aktivnosti da bi se uopće došlo do tih programa. Mi kao regionalni koordinator sudjelovali smo na našem području svim radnim skupinama i na nacionalnoj razini, davali smo te inpute kako bi to trebalo izgledati i u što bi se trebala ta sredstva po pojedinom programu usmjeriti, koje su to prioritetne osi, odnosno ciljevi koje želimo ostvariti. Ti programi su napravljeni, poslani u Europsku komisiju, ispregovarani i evo, dobili smo to odobrenje, što znači da evo, već do kraja godine praktično, ali zbog tehničkih razloga uvođenja eura, zapravo prijave projektnih prijedloga će ići od početka sljedeće godine, gotovo po svim programima. Pored toga, znate da je već krenuo nacionalni plan oporavka i otpornosti, program koji na europskoj razini, znamo da je Hrvatska povukla, jedna od zemalja koja je povukla najviše sredstava zapravo iz tog programa, tako da možemo reći da je to jedno burno razdoblje programiranja iza nas, to je ono što se ne vidi. Ono što će se u budućem razdoblju vidjeti, to je znači u ovom razdoblju od 2022. odnosno sljedeće godine pa 2026. što se tiče nacionalnog plana oporavka i otpornosti, ali i ostalih programa konkurentnost, kohezija, učinkoviti ljudski potencijali, integrirani teritorijalni program koji traju do 27. godine, su javni pozivi i prijave projektnih prijedloga na te javne pozive. Da je bilo vrlo izazovno, bilo je, zato što i pandemija korone, znači nešto kao nepredviđena okolnost, pa zatim kompletno događaj društveno-ekonomski, politički na globalnoj razini, znači napad na Ukrajinu, agresija na Ukrajinu, koja je značajno poremetila neke i gospodarske tokove, povećanje cijene energenata, poremećeno tržište, odnosno dobava sa materijalima, je dodatno bilo izazovno za one projekte koji su nam u završnim fazama, zato što jednostavno više niste mogli utjecati niti na dobavu materijala, niti na cijenu tog materijala, a zapravo još uvijek dovršavamo projekte iz prethodnog financijskog okvira 2014-2020. Tako da smo imali zapravo zadnjih godinu dana, pogotovo sad u 2022. godini, i taj dio dovršavanja prethodnog financijskog razdoblja, koje će još trajati neki godinu, godinu i po dana, planiranje ovog budućeg razdoblja, odnosno 2021-2027. i evo, pripremamo se ujedno i za javne pozive. Županijska razvojna agencija, znači, kroz jedan projekt tehničke pomoći, to je baš naš projekt gdje smo mi nositelji kojeg provodimo, koji je vrijedan 32 milijuna kuna, od toga nešto preko 27 milijuna kuna bespovratnih sredstava iz Europske unije, i traje od 2019. do kraja 2023. godine. Primarno je naš zadatak, znači izrada strateških dokumenata, prvenstveno županijskih strateških dokumenata, kratkoročnih, srednjoročnih, do pomoći u izradi strateških dokumenata za jedinice lokalne samouprave. Kad kažemo strategije, to ljudima uglavnom u oblacima, ali to je podloga zapravo za prijavu bilo kojeg projekta, i ako su oni kvalitetno odrađeni, kvalitetno napravljeni, ako smo mi u strategiju
presipali sve ono što mi zapravo želimo, koje su naše potrebe, pretpostavke da će ti javni pozivi biti puno bolji za nas, prilagođeniji i da ćemo iskoristiti, povući više sredstava iz Europske unije. Ono što je također bilo izazovno, kažem, dovršenje tih projekata koji su u tijeku, ali i samo programiranje i poticanje zapravo javnopravnih tijela, jer kroz naš projekt tehničke pomoći mi radimo isključivo sa javnopravnim tijelima, dajemo im pomoć u pisanju projektnih predloga po potrebi i u provedbi projektnih predloga. Znači, evo, pozivam ovim putem sva javnopravna tijela i jedinice lokalne samouprave, općine, gradove, sa naše županije, ali i tvrtke u javnom vlasništvu, institucije kao što su škole, fakulteti, trgovačka društva u javnom vlasništvu, uglavnom sve one koji su u javnom sektoru, da nam se jave ukoliko trebaju bilo kakvu pomoć oko pisanja projektnog predloga, ali i tijekom provedbe projektnog predloga. Jedna od aktivnosti u našem projektu tehničke pomoć je svakako informiranje javnosti. Mi smo prošlu godinu, odnosno ovu 2022. doista dobro iskoristili, s obzirom da je korona se malo povukla, pale nekako drugi plan, mogli smo održavati neke javne manifestacije, mogli smo održavati edukacije za predstavnike tog javnog sektora, ali mogli smo i raditi na našem podizanju kapaciteta i jačanju kapaciteta unutar naše javne ustanove, s obzirom da je cilj tehničke pomoći jedan od ciljeva jačanje kapaciteta kako razvojnih dionika, tako i nas kao agencije, da bi bili spremni uopće pisati projektne predloge, kvalitetno ih provoditi i povući što više novaca u sljedećem financijskom okviru. Kada govorimo o novcima, znate da je nekako za Hrvatsku kroz sve ove programe i sve mehanizme predviđeno oko 25 milijardi kuna u narednom razdoblju, ogromni novci. Znači, ako kažemo da smo od 2014. do 2020. imali 12,5 milijardi, a u onom 6 mjeseci 2013. godine svega negdje oko 700 milijuna eura, a prije toga kroz predpristupne fondove, odnosno IPA fondove, u 4 godine smo imali na raspolaganju, čini mi se, oko 850 milijuna eura, sad govorimo o milijardama, stvarno velikim iznosima, što zapravo je lijepo i što će zasigurno promijeniti sliku kako Osijeka, Osječko-baranjske županije, tako i cijele Hrvatske, ali je ogromna odgovornost da budemo spremni upravo za taj posao, da ga kvalitetno odradimo, da upotrijebimo ono iskustvo iz prijašnjih razdoblja, znači 14-20, da one greške na kojima smo učili, da ih ne ponavljamo više i da budemo što operativniji u tom dijelu. Ja sam uvjeren da ćemo uspjeti, pogotovo ovdje na našoj županiji, jer mi smo već i odradili neke projekte. Evo, vidite da je regionalni distribucijski centar za voće i povrće iz MPO-a jedan od rijetko, nisam siguran da li u Hrvatskoj postoji projekt koji je već dovršen, potpisan je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava, prijavili smo 14 projekata na razini županije, odnosno odobreno je 14 projekata iz MPO-a za vrtiće. Vrijednost tih projekata je 75 milijuna kuna, nešto preko 75 milijuna kuna, znači govorimo 10 milijuna eura, i jako puno privatnika, poduzetnika se javilo na javne pozive iz MPO, Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, u smislu energetske učinkovitosti, povećanja energetske učinkovitosti tvrtke do nabavke strojeva i ostalih poziva koji su bili namijenjeni poduzetnicima. Ono što bi istaknuo još kao jednu od aktivnosti u kojima smo intenzivno sudjelovali, evo sad se nekako već smo i revidirali taj plan, radi se o planu industrijske tranzicije koji je zapravo raspoređen po cijeloj Hrvatskoj kroz tri NUTS dva regije. Jedna od njih je Panonska Hrvatska, tu nas očekuje oko 200 milijuna eura za Panonsku Hrvatsku. Naglasak je na pametnim specijalizacijama, na inovacijama, na znanstvenom dijelu i na poduzetnicima, ali i javnom sektoru koji treba stvoriti jednu kvalitetnu platformu, povezati istraživački, znanstveni i privatni dio i tom jednom sinergijom da dođemo zapravo do bolje konkurentnosti Hrvatske, do, kažemo, pametnija Hrvatska i konkurentnija Hrvatska. Pametnija Hrvatska znači upotrijebiti ono znanje koje mi imamo ovdje, od inovacija do ovog znanstvenog dijela, znanstvene zajednice, i evo, to je jedan od izazova. Sve to imamo, sad trebamo složiti taj mozaik lijepo da to sve funkcionira i vjerujem da ćemo u narednom razdoblju uspjeti. Ono što karakterizira naredno razdoblje, a možda je specifično, do sada nije bilo, naravno, uvjetovano je ovim događajima u svijetu na globalnoj razini, to je
naglasak na digitalno, naglasak na zeleno i naglasak na inovacije i proizvode, odnosno usluge dodane vrijednosti. Znači nešto što će stvoriti veću dodanu vrijednost, jer ako na nečem što proizvodite, zaradite, ne znam, 1 kunu ili od 1. siječnja 1 euro, gledamo da radimo proizvode gdje ćemo zaraditi 1,5 euro, odnosno stvoriti što veću dodanu vrijednost. Naravno, digitalna transformacija podrazumijeva digitalizaciju kako javnog sektora, ali tako i privatnih tvrtki, odnosno kod poduzetnika u proizvodnim procesima. Ako govorimo o zelenoj tranziciji, sve se svodi na to, na zaštitu okoliša, smanjenje emisije ugljičnog dioksida, ali i ostalih onečišćenja, znači upotreba obnovljivih izvora energije i neke tehnologije koje će osigurati ono što kažu kružno gospodarstvo, znači što je nekome otpad, da drugome bude možda sirovina za neki novi proizvodni proces, i to ono što će se gledati u narednom razdoblju kad se budu vrednovala kvaliteta projekata. Evo, znači jedno završeno razdoblje koje je bilo izazovno, puno toga smo naučili, i slijedi drugo izazovno razdoblje gdje se nadamo da ćemo povući što više sredstava koja su nam na raspolaganju. E sad, idemo nešto malo detaljnije, ne o svemu ovome o čemu je govorio ravnatelj, jer to bi onda potrajalo neka 24 sata ova naša emisija. Idemo se malo osvrnuti na plan razvoja Osječko-baranjske županije za razdoblje do 2027. godine. To je jedan strateški dokument i, kao što smo čuli od ravnatelja, u stvari temelj za sve ono što bi se do te 2027. moglo i trebalo raditi na području naše županije. O tome ćemo sa Ivonom Mendeš-Levak. Evo, zvuči zahtjevno kada se pročita, kada pogledamo ovu hrpu materijala ovdje, vidimo da ste dosta toga radili, ali ajmo krenuti za početak od toga zbog čega je bitno da se ima jedan ovakav dokument. Pa kao i kod svake institucije, županija je organizacija koja mora funkcionirati tako da zna što je, tko je, odnosno kamo ide i što je nekakav cilj kojem teži. U tom smislu bilo kakav strateški napor je ono što je obaveza kada želite napredovati. Znači, ako želite funkcionirati onako kao i do sada, onda ne morate se baviti time. Međutim, Republika Hrvatska je 2017. godine u stvari usvojila dodatno i jedan zakonski okvir vezan u strateško planiranje, tako da su županije obvezne svakako, čak i one koje možda nisu toliko verzirane u tome, donijeti svoj strateški akt. On se sada više ne zove, kao što se nekada zvala, županijska razvojna strategija, nego se zove plan razvoja, znači malo je terminologija promijenjena. Međutim, u osnovi sukus je isti. Ideja je da se svaku instituciju koja se bavi strateškim planiranjem na neki način natjera da razmisli što su to njezine nekakve pozitivne strane, što su mane, odnosno izazovi s kojima se suočava, i na koji način planira u budućnosti one ciljeve koje si zacrtala, na koji način namjerava do njih doći. Evo, to je ideja strateškog planiranja ukratko. Koliko dugo je nastajalo? Pa 1-2 godine, možda čak i malo više, dijelom zbog toga što smo krenuli s terena. Dugo je trajala priprema i obilazak terena svih lokalnih jedinica, priprema analitičkih podloga, znači za 6 različitih područja, od obrazovanja preko gospodarstva do održivog razvoja, odnosno zaštite okoliša. Taj dio pripreme je trajao dugo, međutim događaju se istovremeno u razdoblju kada smo imali pandemiju korone, tako da smo i zbog toga i zbog održavanja niza sastanaka koji su nam bili nužni da bismo osigurali participativnost, odnosno sudjelovanje svih dionika razvoja na razini županije. Razlozi su zbog kojih je došlo do tako dugog razdoblja. Međutim, to s druge strane je osiguralo kvalitetu podataka koje smo imali. Temeljitost, tako je, i činjenica da smo u više od 50 i nešto sastanaka i raznih vrsta okruglih stolova i znači kroz partnersko vijeće županije, kroz radne skupine i podskupine za izradu određenih dijelova samog plana razvoja, kroz sastanke sa lokalnim jedinicama, koordinacije i tako dalje, i to sa više od 200-250 sudionika sve zajedno, uz naravno na koncu
onaj proces savjetovanja sa zainteresiranom javnošću, što je također jedna zakonska obveza. Mislim da smo na kraju došli do dokumenta koji je dovoljno opširan da pokriva sve ono što sam prethodno rekla, to su neke pozitivne strane i neke negativne strane, odnosno izazovi s kojima se županija i njezini dionici, njezini elementi suočavaju, a da su ciljevi dovoljno široki da se svatko tko u budućnosti bude htio razmišljati ili bude želio prijaviti recimo nekakav projekt, može na njih pozvati. I da onda se sad polu našalimo i pitam u slengu i kakav je plan? Plan je ovako, ima 14 takozvanih posebnih ciljeva, također sadržava nešto se zove strateški projekti ili projekti od strateškog značaja, njih je ukupno 40, od toga je 18 strateških projekata, su projekti kojima je nositelj ili su nositelj sama županija, a ostala 22 su projekti raznih institucija s područja županije ili lokalnih jedinica. To ne znači da bilo koji projekt koji nije naveden unutra ne može biti proveden, a da je vezan uz plan razvoja, da pače. Svi projekti se mogu kroz neki od posebnih ciljeva koji se nalaze unutra utemeljiti u smislu njihove potrebe. To samo znači da mi kada budemo izvještavali u budućnosti o provedbi plana razvoja moramo izvještavati i o provedbi ovih 40 koje sam prethodno spomenula. Koja polja ovi strateški pokrivaju? Znamo da se često ističe kako je cilj županije naravno jačati gospodarstvo, ali prvenstveno s naglaskom na poljoprivredu i turizam kao nekakve dvije strateške grane. Poljoprivreda onda naravno tu za sobom povlači i prehrambenu industriju, odnosno preradu svega onoga što kroz poljoprivredu nastaje. Je li tako i u ovom dokumentu? Ovaj dokument i kroz strateške projekte pokriva sva područja koje pokriva nadležnost županije, znači nismo se isključivo vezali uz ta dva područja koje ste vi spomenuli, nego smo pokušali strateškim projektima pokriti svako od područja. To uključuje i obrazovanje i gospodarstvo i održivi razvoj, odnosno digitalizaciju, tako da eventualno mogu spomenuti primjer ovog projekta koji je prethodno spomenut, znači Regionalni centar za distribuciju voća i povrća, upravo jedan primjer takvog projekta koji se nalazi unutra kao strateški projekt i koji pokriva znači preradu prehrambenih proizvoda i daljnju distribuciju. Tako da svakako uključuje i ovu zelenu komponentu i digitalnu komponentu koji su nam sad trenutno od najviše važnosti na razini Europske unije u ovom višegodišnjem financijskom razdoblju. Spomenuli smo tu temeljitost pri pripremi, vjerujem da je tu onda, da tako kažem, i isplivalo ono u čemu smo u stvari najslabiji, gdje bismo trebali fokus staviti i na to više obratiti pozornost i po mogućnosti više projekata i ulaganja upravo u to područje usmjeriti. Tako je. Znači, između ostalog, uz plan razvoja izrađene su takozvane analitičke podloge, njih je 6, to je niz dokumenata od ukupno 700 stranica, znači imamo stvarno široko područje koje smo pokrili svojim analizom. Ono što smo zaključili je da je županiji, konkretno ovoj županiji, od najveće važnosti koordinacija, odnosno korištenje postojećih prednosti, odnosno nekakvih dionika koje imamo, dionika razvoja, njihovih kapaciteta, znači nekakva potka cijelog ovog dokumenta je upravo podizanje znači razine koordinacije i kapaciteta za daljnji razvoj i rast. Nemamo znači neku jednu kritičnu točku? Pa u svakom području se uvijek može naći nešto što recimo to kritično. Da uzmemo područje zdravstva, to je potreba za novim KBC-om primjerice. Ako uzmemo područje socijale, to je potreba za više kapaciteta za deinstitucionaliziranje korisnika, odnosno za pružanje niza različitih socijalnih usluga. Gdje god zagrebete, uvijek postoji potreba za još. Ne mogu reći da to je samo jedna stvar. Međutim, ono što je važno bilo u toj priči je da smo među dionike uključili sve one koji su nam u tim različitim područjima
stručnjaci i ljudi koji rade na terenu, ljudi koji se time na svakodnevnoj razini bave, pa smo onda, nadam se, pokrili sve što smo u smislu određivanja prioriteta trebali, kako bismo kroz ove ciljeve koje smo skupa osmislili mogli doći do rješenja za te probleme s kojima se oni svakodnevno suočavaju. Novci su dakle tu kada su u pitanju europski fondovi, dokument je ovdje i sada sve dalje u stvari ovisi o dobroj i kvalitetnoj komunikaciji. Upravo tako, znači baš ova agencija kao regionalni koordinator, je tomu je nekakva titula po zakonu temeljem kojeg je osnovan, radi na toj koordinaciji sa lokalnom razinom, s nacionalnom razinom, jer mi smo istovremeno i produžena ruka Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, s obzirom da su oni u stvari zaduženi za cijeli ovaj sustav strateško planiranje i upravljanje razvojem na razini Republike Hrvatske. Stoga evo pozivam sve koji su zainteresirani da se jave. Mi smo tu i sa savjetom i s informacijom prisutni i uvijek voljni pomoći. Naravno, naša ideja ovog projekta tehničke pomoći i regionalnog koordinatora kao takvog je da uvijek budemo u konkretnom odnosu, odnosno recipročnom odnosu sa lokalnim jedinicama, tako da nam je to nekakva misija u budućnosti da njima kroz i projekt i kroz naše do sad stečeno iskustvo i znanje pomognemo s izradom njihovih strateških dokumenata, sa znači procjenom što su to njihovi prioriteti, što su izazovi koje moraju riješiti i da pritom to kvalitetno napravimo, da podižemo njihove kapacitete u tom smislu. Imamo dakle ovaj veliki dokument, imamo jedan ovdje malo manji, još za sad neukoričen provedbeni program Osječko-baranjske županije za ovo razdoblje do 2025. U čemu je njegova važnost i zbog čega je on bitan? Ovaj sustav koji sam prethodno spomenula, koji se tiče strateškog planiranja, zadaje nekoliko razina. Znači, imamo iz prošle godine doneseni nacionalnu razvojnu strategiju koja je krovni dokument. Ispod toga se nalaze strategije i planovi na razini nacionalnoj, zatim na razini regionalnog razvoja imamo planove razvoja o kojem smo prethodno pričali, i onda jedan kratkoročni dokument koji vrijedi za razdoblje mandata, znači do 4 godine, koji se zove provedbeni program. On je zamijenio nekadašnje akcijske planove, nazovemo to tako. Znači, akcijski plan je u biti operacionalizacija ili na neki način razbijanje ovih posebnih ciljeva koje sam prethodno spomenula u manje mjere koje su lakše za, znači to su kao manji koračići u jednoj dugoj utrci. Provedbeni program je donesen u prosincu 2021. godine. Ideja je da se sve ove, sve ova nekakva opća strateška priča u stvari približi proračunu županije. Znači, ona je poveznica između stvarnog dokumenta koji se svake godine usvaja i samim time se i ona sama znači mijenja na godišnjoj razini. Mi ćemo svakako, već smo napravili jednu izmjenu i dopunu tog provedbenog programa, on ima 41 mjeru, ukupno 5,7 milijardi kuna u 4-godišnjem razdoblju je nekakva težina tog provedbenog programa vezana uz sam proračun, a upravo sada nam slijedi, svi znamo, razdoblje kada prelazimo na novu valutu, pa ćemo shodno tome ponovno raditi izmjene i dopune da bismo i tu činjenicu uzeli u obzir. Zato ga niste ukoričili. Tako je, on se jako često mijenja, njega donosi župan, za razliku od plana razvoja kojeg donosi županijska skupština. Zaključili smo dakle, ta komunikacija kao i u svim ostalim segmentima života je vrlo bitna, komunikacija i informiranje dio je za koji je zadužen Europe Direct, koji djeluje u sklopu Županijske razvojne agencije, pa ćemo evo Brigitu zamoliti da nam pojasni što je to u stvari taj Europe Direct Osijek. Pa Europe Direct Osijek je zapravo član mreže Europe Direct u Hrvatskoj i zapravo mreža je dio sve europske mreže Europe Direct centara, kojih je preko 400.
u Europskoj uniji i mrežom zapravo upravlja Europska komisija. Svrha centara je zapravo približiti informacije o Europskoj uniji i različite aktualne teme ljudima na lokalnoj razini i isto tako uključiti građane u rasprave o budućnosti Europe. Kada govorimo o tom informiranju, fokusirate se iz godine u godinu na različite teme, ali promovirate i pojedine projekte, ali i općenito neke teme koje su vezane uz Europsku uniju. Naravno. Znači, tijekom godine organiziramo različite aktivnosti, isto tako sudjelujemo u aktivnostima drugih organizacija i institucija upravo kako bi pridonijeli što boljoj informiranosti građana na terenu. Pa tako primjerice organizirali smo nekoliko obilazaka projekata financiranih sredstvima Europske unije u našoj županiji. Bili smo na našičkom području, đakovačkom. Isto tako obišli smo Osijek, Antunovac, Belišće, Valpovo kako bi zapravo sudionike koji nam se priključe, kako bi se svi zajedno informirali o tome što se financira iz EU fondova u lokalnim zajednicama i zapravo kako ti projekti pridonose razvoju i boljitku, boljem životu građana u lokalnim zajednicama. Zatim, Europska godina je mladih, pa smo ove godine u suradnji s Pravnim fakultetom i njihovim Europskim dokumentacijskim centrom organizirali događanje, isto tako povodom Dana Europe, na kojem smo zapravo pružili informacije mladima o tome u koje se recimo programe Europske unije mladi mogu uključiti, kao što su Europske snage solidarnosti, program Erasmus Plus i tako dalje. Isto tako surađujemo sa Ekonomskim fakultetom i sudjelujemo u njihovom tradicionalnom Europskom EFOS tjednu. Tako da različite su teme, različite su aktivnosti koje provodimo tijekom godine. Isto tako aktualan je Nacionalni plan oporavka i otpornosti, tako da smo upravo nedavno u suradnji sa predstavništvom Europske komisije organizirali jedno događanje, okrugli stol na kojem su zapravo istaknute prilike za Osječko-baranjsku županiju i isto tako istaknuti su neki dobri primjeri već pripremljenih projekata. Ovo je bila Europska godina mladih, iduća godina je usmjerena na nešto drugo. Da, iduća godina je Europska godina vještina. Znači, Europskom godinom se zapravo želi ukazati na određenu temu i staviti naglasak na, evo, naglasak će ovaj put biti na vještinama, zapravo koje su nam svima potrebne, jer tržište rada se mijenja, dinamično je i svima nam je potrebna na neki način prilagodba, isto tako i cjeloživotno učenje. Pretpostavljam da već imate nekakav plan što će se događati, što će se raditi, možda evo neki teaser. Pa evo, kao i do sada, kao što smo i ove godine posvetili dio naših aktivnosti Europskoj godini mladih, tako ćemo i sljedeće Europskoj godini vještina i isto tako rado ćemo opet u suradnji sa Europskim dokumentacijskim centrom i Pravnim fakultetom Osijek, naravno i s ostalim organizacijama koje nam se pridruže, organizirati nešto na tu temu. Nadamo se da smo vam barem malo približili rad Županijske razvojne agencije, ali isto tako i bacili bubu u uho onima koji mogu iskoristiti njihove usluge i njihova znanja kako bi lakše i jednostavnije došli do europskog novca. Za ovaj impuls razvoja toliko. Hvala vam lijepa na gledanju.